dana branitelja i 20. obljetnice obrane grada, dubrovački branitelji u postrojbi. Molim vas pregled. Prijave da je ratni zapovjednik general vojnik u mirovini Nojko Marinović. Već u sjećanju svih dubrovačkih branitelja, građana ovoga grada i županije, pa i svih ljudi koji znaju da cijene žrtvu koju su oni dali i ulogu branitelja u Domovinskom ratu. Čast mi je da vas danas mogu pozdraviti u ovom slobodarskom gradu. Gradu koje ste zdušno branili, na kojeg je krenio agresor ni manje ni više nego sa snagama operativne skupine od 30.000 ljudi. Bilo ih je mnogo. Napadali su sa svih strana. Imali su časnika i dočasnika koliko i nas, branitelja. Imali su u zapovjedništvu 7-8 generala i admirala. Mi smo imali 3-4 ratna časnika. Računali su da smo turistički djelatnici, glazbenici, slikari ili umjetnici, gospari, kako su znali reći, lako ćemo s njima. Ali nisu računali. Nisu računali na snagu domoljublja i spremnost da branimo ovaj grad i domovinu i životinu. Od 194 pada vitezova, samo u prva tri mjeseca kraja 91. godine palo je 94. Uz 83 civila invalide i ranjene i ozlijeđene neću brojati. I nedavno iz Moskve njihov savjetni sekretar poručuje, nismo ih htjeli Dubrovnik, a taj isti sekretar na suđenju bivšem zapovjedniku bivšeg varaždinskog korpusa kaže u sudski zapisnik, citiram: a što ti misliš da je 30.000 ustaša krenulo na Crnu Goru ili 1000 zemlja na Prevlaku, ali nama je to trebalo da pokrenemo Crnu Goru. Ili Dubrovnik, znali smo koliko im je važan i značajan. Morali smo ga uzeti. Pa ako međunarodna zajednica traži da popustimo u Dubrovniku, tražit ćemo da oni popuste tamo, misli na Pankovsku krajinu. Za uništiti jedan tek, bilo je potrebito oko njima 15 ručnih bacača. Mi smo imali upravo toliko, a izbacili ste iz stroja 4 tenka. Da su najzaslužniji da ih treba istaknuti bojovnici prve crte. Oni su branili položaj ne tri tjedna, tri dana, tri mjeseca, nego 7 mjeseci. I na kraju, gospodo dubrovački branitelji, hvala ovome građanima ovoga grada što nisu napustili grad, što su ostali s nama da dijele dobro i zlo. Hvala i vama što ste svih tih ratnih godina vjerovali u moje vođenje i zapovjedanje. Hvala vam i što ste me danas pozvali slušati. Generale,
Marinović, dobro ste rekli. Neprijatelj je imao puno topova, puno tenkova, puno kamiona, more najsuvremenijeg oružja, bio je daleko brojniji, a ipak su pobjedili. Možda to neke čudi, ali danas ovdje kad stojim i kad sam gledao kako su vas gledali branitelji kad ste govorili, sasvim je jasno zašto se dogodila vaša pobjeda. Zato jer sam u vašim očima vidio sjaj domoljublja, sjaj herojstva i znanje o velikoj istini koju ste ovdje u Dubrovniku kroz usta pjesnika rekli, kako sloboda nema cijene ni u srebru, ni u zlatu, a nažalost ni u ljudskim životima. Vi ste bili spremni platiti svaku cijenu za slobodu i zato ste slobodu i obranili. Dubrovački branitelji poručuju, razlika je poneka vlast manje, poneki kilogram više, ali snaga domoljublja je jednaka onoj 91. godine. Značajno... Značajno da branimo ono što smo u ratu obranili. Ukupno bi bilo da ured predsjednika uvijek ima u pričuvi poneko priznanje za dubrovačke branitelje.